Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijetljepote.hr. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite www.svijetljepote.hr. U ugodnom društvu dviju dama, sa nama je danas ujutro Mihaela. Dobro jutro. Navikli smo već naše dame da uvijek dobro uživaju, da im je prekrasno ovdje u Čečevu. Što ćemo danas raditi? Danas ćemo raditi jedan prekrasan tretman za oblikovanje tijela od kozmetike Fitoner i nadam se da će Maja uživati u njoj. Maja, koliko često ideš u kozmetičke salone? Pa često idem u kozmetičke salone, ali se veselim isprobati nešto novo poput ovog tretmana i ja sam sigurna da ću uživati. Krenimo s poslom. Fitomer ima jedinstven program tretmana i više tehnika. Prvo se radi tehnika eksfolijacije, znači radimo peeling tijela, kako bi skinuli taj površinski odumor u svoje stanice. Nakon što smo napravili peeling tijela, krećemo sa imerzijom tijela koju radimo preko ručnika. Tu se uglavnom rade izmjenični pokreti, znači medvjeđi hod takozvani i istezanje tijela. Nakon što smo napravili imerziju tijela, stavljamo masku za oblikovanje koja potiče eliminaciju masnoća aktivirajući lipolizu. Nju miješamo sa oligofor serumom i nanosimo na cijelo tijelo. Taj tretman traje 75 minuta, maska stoji 40 minuta. Bitno je da glasi da ćemo nakon tretmana postići eliminaciju masnoće i oblikovanje figure zbog dobre kombinacije aktivnih morskih sastojaka i topline. Nakon što smo nanijeli masku, zamotat ćemo i samo zavijavamo se polije. Tako ćemo pospješiti dubinsku aktivaciju maske. Nakon što smo skinuli masku, radimo anticelulitnu masažu sa anticelulitnom kremom od Fitomera, kako bi poboljšali cirkulaciju i eliminaciju toksina te pospješili razgradnju celulita. Masažom završavamo ovaj tretman. Kako je bilo nešto više od sat vremena uživati u ovom krasnom tretmanu, reći će nam Maja. Pa, svi dijelovi tretmana su izuzetno ugodni. Najviše mi je pasala ova masaža na kraju. Moram priznat, cura ima čarobne ruke, tako da sam sigurna da ću na taj tretman dolaziti u buduće i stvarno jako jedno ugodno iskustvo. Mihaela, kakva je Maja kao klijentica? Je li zahtjevna? Ne, mogu biti zadovoljna, ono, maksimalno. Kad bi svi bili takvi, bila bi pretrana. Hoćeš reći da ja nisam takav? Maja je ipak malo Evo, Pedro se već javlja, čujem ga. Pedro se javlja. A vrijeme je, tako je, da odemo po pret-a-porter.